Direktne posljedice ovoga su da građani Srpske sa svojim mjesečnim zaradama ne samo da sebi ne mogu da priušte odmor, već štede na hrani, ali i lijekovima i drugim osnovnim životnim namirnicama. Ljudi preživljavaju kako moraju, pa i ne čudi da svi svjesno posežu za jeftinijom, lošijom robom kada su u pitanju odjeća i obuća. Ako i uspiju nešto da kupe, učine to na odloženo plaćanje, a uglavnom platu troše na hranu. Ja ne znam stvarno da nije ovih prodavnica polovne garderobe što se uvozi iz inostranstva, pa ne bi ljudi, pola bi ljudi odalo malte ne goli po gradu, što kaj i bosi, od ovih primanja koje sad imaju. Sve uzrok, mala zarada i mali radnici nemaju uopšte plate, ljudi u nekim firmama i ne dobijaju čak nikako platu. I mnogo kasne plate i ljudi teško, ja ne znam kako uopšte i žive. Nijedan član ne može da normalno živi. Male plate, a velike cijene. Troškovi života su ogromni. Šta ja znam kako kome, kako ko zna da rasporedi. A da li mislite da je to više do visoke cijene obuće i odjeće ili do niskih plata? Pa i do niskih plata. Do niskih plata. Nemam za hranu, kako će to? Teško živa se. U udruženju potrošača ističu da su cijene odjevnih predmeta kod nas previsoke u odnosu na razvijene zemlje, gdje prosječni građani sebi mogu da priušte kvalitetniju odjeću i obuću, te da je generalno na našem tržištu odjeća i obuća u većini slučajeva lošije kvaliteta, ali da su mnogi primorani zbog loše ekonomske situacije da je kupuju. Što se tiče cijena, one su, iskreno da vam kažem, poprilično veće nego li cijene na zapadu iste takve obuće. Odnosno obuće koja je sigurno kvalitetnija, jer tamo ipak postoje malo bolje kontrole obuće, odnosno odjeće koja ulazi na prodaju, odnosno koja se uvozi i koja se može naći u prodavnici. Ovdje kod nas možete naći proizvode koji su daleko od kvaliteta koji se, na primjer, može naći u nekim prodavnicama, pogotovo kad se radi o nekim ekskluzivnim proizvodima. Znate, ljudi su nekad spremni da plate i dobru cenu, ali da dobiju dobar kvalitet. Nažalost, ovdje se najčešće pojavljuje u buticima i ostalim prodavnicama roba koja je druge ili treće klase. Ono što ne može da prođe u kontroli kvaliteta na zapadu, to onda naši kupe na nekim stokovima i tako dalje, i to se onda nađe u našim prodavnicama, ali cijene su zapadne, čak mogu biti i jače negoli one koje su tamo. Potrošačka korpa četvoročlane porodice u prošlom mjesecu je iznosila 1865 konvertibilnih maraka. To znači da je za podmirivanje svih troškova bilo potrebno izdvojiti više od 2 prosječne plate. Najviše novca trebalo je za hranu, oko 700 konvertibilnih maraka. A podsjećamo, sindikalna potrošačka korpa sadrži troškove za prehranu, stanovanje i komunalne usluge, tekuće održavanje domaćinstva, odjeću i obuću, higijenu i njegu zdravlja, prevoz, obrazovanje i kulturu.